Da li vi smatrate da će Bosilj biti u političkoj prednosti ukoliko se bale riješe, bez obzira na sad to koliko Ne mislim to pošta. da će biti u političkoj prednosti jer mislim da Varaždinci nisu bedaki i da Varaždincima je potpuno jasno kakav je to natječaj i da je Varaždincima potpuno jasno da grad to ne može zbrinuti. Dakle, grad se ne može zadužiti za 180 milijuna kuna te priče o tome da će on dobiti kredit, jer on mora, on mora dići kredit na sve. Njemu fond novac vraća, njemu fond ne daje novac u for. Dakle, novac neće ići u On mora platiti, a onda će mu fond vraćati. Prema tome, on mora dići kredit na 180. Ja vas pitam o ovakvim okolnostima. Imao si ponudu na 100 milijuna. Mogli smo to riješiti za 100? Rekao si da je to pljačka i da će Hokov rješenje preskupo, a sad nudiš rješenje za 180 milijuna.